Na području Zagrebačke županije otvoren je novi centar izvrsnosti u sklopu regionalnog centra kompetentnosti u strukovnom obrazovanju u strojarstvu Industrija 4.0 i to u Samoboru. Investicija u izgradnju centra izvrsnosti za senzoriku, automatiku i obnovljive izvore energije u Samoboru iznosila je 15,5 milijuna eura. Izuzetno mi je drago da danas vas mogu ovdje pozdraviti i reći da smo izuzetno ponosni na ovako jedan veliki projekt koji stvara dodatnu vrijednost Zagrebačkoj županiji. Projekt koji je vrijedan preko 15,5 milijuna eura, projekt koji smo uspjeli realizirati uz pomoć fondova Europske unije, 67%, ovih preostalih 33% osigurala je Zagrebačka županija iz svog vlastitog proračuna. Smatram da će mlađe generacije koje se ovdje budu školovale, koje budu radili na najmodernijim strojevima i opremom, stvarati dodatnu vrijednost Zagrebačkoj županiji. Prije svega se želim zahvaliti svima vama koji ste doprinijeli da se ovaj projekt završi, ali isto tako da ovaj projekt da jednu novu nadu, odnosno novu budućnost svima onima koje je potrebno, a to su naši učenici koji zaslužuju jedan inovativniji pristup sustavu odgoja i obrazovanja. Ovdje se radi o trećem centru izvrsnosti na području Zagrebačke županije. Kako je prvi centar izvrsnosti za CAD, CAM i CNC sustave i 3D tehnologiju otvoren u Velikoj Gorici, a drugi centar izvrsnosti za robotiku u Dugome Selu. Regionalni centar službeno smo otvorili u Velikoj Gorici, koja je i nositelj ovog projekta, pa evo koristim priliku pohvaliti i zahvaliti čovjeku koji je najveći obol dao, a to je ravnatelj gospodin Antočić u Velikoj Gorici, gospodin Pilko, ali nikako neću zaboraviti ni ravnateljicu u Dugom Selu i ravnatelja u Samoboru, koji su također dali velik obol i bili uvijek na usluzi i kooperativni da zajedničkim snagama napravimo i završimo ovako jedan veliki projekt. Vlada Republike Hrvatske nastoji, to je upravo usmjerenost na sustavan odgoj i obrazovanje kao javno dobro usklađeno sa najvišim vrijednostima, a to su naše kulturne, odnosno civilizacijske vrijednosti, ali isto tako ono što želimo u budućem periodu, a to je harmoničan i cjelovitan razvoj naših učenika, odnosno naše djece, kako bismo svi zajedno unaprijedili sustav odgoja i obrazovanja, a taj sustav odgoja i obrazovanja na jedan kvalitetan način koji upravo resor strukovnog obrazovanja u tom dijelu ima. Ovo je najveća investicija u povijesti Samoborske strukovne škole, koja je dobila oko 700 metara kvadratnih dograđenog prostora u kojima se nalaze 4 moderno opremljene tvornice koje će sigurno donijeti revoluciju u strukovnom obrazovanju.